Nije, bilo je normalne rasprave, ali ništa što bi nekako izazivalo velike disonantne tonove, ne. Jeste li vi možda ravnateljici DORH-a, ravnatelji USKOK-a, bili ni rekli da niste zadovoljni s njihovim izvještajima? Danas? Ne. Pa mi smo razgovarali o tome što je bit ove stvari, a bit ove stvari je da posao i državnog odvjetništva i policije na tom konkretnom slučaju počinjenja terorističkog čina traje i dalje. Vi ste zadovoljni s onim izvještajima koje je DORH objavio u prosincu? Pa ja sam rekao i na odboru sljedeće, dakle, trebalo je otprilike malo više od godinu i pol dana da DORH izađe s onim priopćenjem s kojim je izašao ovo ljeto. Nakon toga, dakle, do tog trenutka, što se meni tiče, niti smo pitali na koji način DORH, policija i SOA rade na tom slučaju, niti smo utjecali ili dali bilo kakav pritisak ili, ne daj Bože, smjer vođenja istražnih radnji. Nakon što su oni to objavili, ja sam zatražio izvješće da vidimo o čemu se radi. Kad sam vidio ta izvješća, bilo je niz otvorenih pitanja, koje iz čitanja tih dokumenata za mene nisu bila odgovorena. I to sam rekao još ovoga ljeta i glavnoj državnoj odvjetnici i ravnatelju policije. Oni to znaju. I ministru unutarnjih poslova. Jeste li danas dobili odgovor? Samo se i što se toga tiče, ono što su oni danas pojasnili, da oni na tom slučaju rasvjetljavanja svih okolnosti rade i dalje. Znači, što je dobro? Znači, još niste dobili odgovor na ta pitanja? Budući da je sjednica bila zatvorena za javnost, radi se o nekim konkretnim pitanjima na koje za sada nema odgovora. Nemaju njih ni oni. A bilo bi dobro da ih znamo. Znači nisu ni oni sigurni da Daniel Bezu nije djelovao sam? Oni i dalje rade na tom cijelom slučaju. Su oni ranije zaključili da je djelovao sam? Ne, morate to pitati. Dakle, nekakav je zaključak...